Jednom davno živio je mladić koji je vjerovao da ništa nije važnije od želje. Ali ne bilo kakve želje, naravno, nego one koja pokreće tvoje srce, one koja te čini onim što jesi. Ali je shvaćao i koliko može biti nemoguće ostvariti takvu želju i koliko je lagano uništiti snove. I zato je odlučio učiniti nešto po tom pitanju. Neumorno je izučavao čarolije svijeta i postao je moćan čarobnjak, sposoban od zla zaštititi svaku želju koja mu je dana, a onima koji su dobri ili vrijedni, takvu želju i ispuniti. Čarobnjak nije znao hoće li svijet prihvatiti njegov dar, no on i njegova odana žena pronašli su savršen otok daleko na Sredozemlju i tamo sagradili jedinstveno kraljevstvo u koje je svatko, bez obzira otkud je stigao, bio dobrodošao. Jel imaš puno? Na njihovu radost, ljudi su došli sa svih strana svijeta, skrasili se tamo i predali svoje želje u znak zahvalnosti, uz nadu da će se one jednog dana ispuniti. A svi se slažu da nitko to nije zaslužio više od mojeg djeda. A on je najmiliji, najzgodniji, frajer koji danas slavi 100 godina. O, to je to. Sad si prestao pričati. Valentino nikad ne prestaje pričati. Kad bismo te bar razumjeli. Kralj je sazvao svečano želja za danas. To je to! Ne, sigurno nije slučajnost da je sazvao svečanost želja danas na tvoj rođendan. Puj, kucni u drvo. Danas je tvoj dan, Saba. Osjećam to. Aša, ispecimo tortu. Ne. Ali ja volim tortu. Mislim da ne mogu. Vodimo obilazak i onda... Pomažem, da li? Da, pa... Zašto to tako kažeš? Kako kažem? Što sad to mutiš? Zašto misliš da nešto mutim? Zato što poznajem tvoje zamuckivanje. Ja odrastam, zamuckivanje mi se mijenja. Aša. Ne mogu sad, već kasnim. Vidimo se na svečanosti! Neću to propustiti. Imam dobar predosjećaj! Evo me! Samo sekundicu da uhvatim dah. Hola! Šalom! Salam! Jesmo svi spremni? Ovo je Rosasto, ponos je naš, on će sjajem te svojim osvojit za čast. Tu čudima ispunjen svaki je dan, jer se svuda isprepliču java i san. Želiš li ples, 1, 2, il da ti koza raste do tla? Letjet svemirom, pa hej, na cilju sad si svom. Jer znaj, to je slavni grad Rosas. Sve što želiš to postaje stvarnost, magiju ti ćeš poznat. O, znaj, to je slavni grad Rosas. Nema šanse da ne budeš sretan čim dobro ga upoznaš. To zavičaj i to je za sve nas. Taj slavni grad Rosas. Velik naš kralj zvan Magnifico, Rosas je davno sagradio on. Na dlanu mu grom, u oku mu plam. Ma ne, to se samo zezam, ali je svemoćan. Ma isti je ko i mi i htjela bi ga ljubiti. Ojoj. On zamahne i sve se želje puf ispune. O, da, a kad 18 napuniš ti tu želju da ćeš predat na svečanosti, da sigurno mjesto sve želje će skriti. Ispunjena jedna će mjesečno biti. Ti ćeš doć na red, il moj Saba Sabino, to mi je djed.